Koliko često procenjujete nečije ponašanje, svoje okruženje, svet u kome živite? Bez zadrške u prolazu za nekoga kažete da je normalan, cool, za drugog da je psihopata, poremećen ili ludak. Tek tako. Da li ste se zapitali koliko je vaša procena tačna? Koliko je smelo gurati druge preko granice onog što se smatra društveno poželjnim ili onoga što sami tumačimo društveno prihvatljivim? Gde je granica? Ko ju je postavio? Sa koje strane granice se mi nalazimo? Granična ličnost i njena različita lica, dr. Mirjane Divac-Jovanović, psihoterapeuta i dr. Dragana Švrakića, neuropsihijatra, stručna je knjiga pisana za laike, hibridni žanr koji nedostaje našoj sredini. U njoj autori redefinišu klasičan koncept poremećaja ličnosti, pružaju praktikum u terapiji mentalnog zdravlja i ostavljaju dovoljno prostora široj javnosti da procene granice sopstvenih zabluda. Profesor Dragan Švrakić priznat je kao koautor sedmofaktorskog psihobiološkog modela ličnosti koji je danas jedan od vodećih u svetu. Poremećaj ličnosti u psihijatriji smatra se relativno mladom dijagnozom. Među stručnjacima pre više od pola veka dočekana je sa entuzijazmom jer je ozvaničena velika grupa poremećaja koja je smeštena u međuprostoru između dve velike dijagnoze, neuroze i psihoze. Kako biste vi najkraće formulisali poremećaje ličnosti? Najkraća formulacija poremećaja ličnosti je da je to bolje ikakva nego nikakva organizacija ličnosti. Znači, to je bilo najkraća, onako, sažet opis o čemu se dešava. Šta se tu dešava? U suštini poremećaja ličnosti je jedna primitivna, nezrela ličnost, koja je ili zbog toga što je nasledno opterećena ili zbog toga što je roditeljstvo bilo loše, nije uspela da napravi rane integracije i da uspostavi jednu emocionalnu stabilnost. I kao takva stalno se bori, kao tako nezrela, nestabilna, sklona fragmentaciji, stalno se bori da nađe izvore organizacije. Kako psihijatrija definiše normalnost i gde je ta granica između onoga što se smatra prosekom i onim što se smatra devijacijom? Pa u modernoj psihijatriji, uopšte u postmodernom dobu, granice nisu baš toliko popularne. Uspostavljanje granica između kategorija, jer se sve više shvata da dimenzije ponašanja, recimo baš kad su u pitanju poremećaja ličnosti, ne postoji ni jedna crta ponašanja koja bi bila karakteristična za poremećaj ličnosti. Uzmite recimo stidljivost. Svako od nas ima manje ili više stidljivosti. Neko ima ekstremnu stidljivost, ali ne mora da znači da je zato što je ekstremno stidljiv i poremećaj ličnosti. Znači, granice između poremećaja ličnosti i normalnih ličnosti nisu uspostavljene na osnovu vidljivih ponašanja, na osnovu vidljivih interpersonalnih odnosa, nego su uspostavljene na osnovu dubinske dijagnoze, upravo ovog jezgrovnog defekta o kojem sam govorio. Da li se oni ljudi za koje vi možete uočiti da imaju poremećaj ličnosti sami javljaju psiholozima, psihijatrima ili ne? Imate jedan duhovit pristup dijagnostici poremećaja ličnosti. Kaže, to je test da li imam poremećaj ličnosti. Prvi deo, zastanite za trenutak i razmislite dobro o sebi. Drugi deo, ako ste uspešno prošli prvi deo, nemate poremećaj ličnosti. Znači, jedan od osnovnih problema je da oni ne vide svoja ponašanja kao abnormalna. Ne vide ih kao devijantna. Normalna reakcija na stres je alo i autoplastičnost. Malo promenimo sebe, malo promenimo okolinu, pa nekako izađemo iz problema i stresa. Neurotičari, oni su potpuno autoplastični. Oni jedino gledaju kako sebe da promene zbog toga što imaju osjećanje krivice. A poremećaj ličnosti su aloplastični i teže da promene okolinu u situacijama stresa. Znači, oni vrlo retko traže pomoć, samo inicijativno, vrlo retko se obraćaju, vrlo retko prihvataju pomoć kad im je ponuđena. Najčešće dolaze zbog toga što ih neko, najčešće partner ili poslovni problemi. To su naporni ljudi, ljudi koji su teški drugi. Za sada ste još uvijek govorili o tome kako pojedinac percipira druge i okolinu. Međutim, kad takve ličnosti sa poremećima postanu neprihvatljive za okolinu? Vidljiva strana poremeća ličnosti su interpersonalni odnosi. Onog momenta kada ti interpersonalni odnosi postanu, da tako kažem, ne nepodnošljivi, ali kada počinju da zbilja ometaju svakodnevni posao, svakodnevne kontakte sa ljudima, ljudi počinju od njih da se ograđuju, izoluju se, izbegavaju ih. Ono na što se oslanja vaša analiza tiče se biogenetskih procesa koji mogu da moduliraju crte ličnosti. U pitanju istraživanja na polju genetike, odnos genotipa i fenotipa i epigenetike o naslednim promenama u fenotipe koje nisu zavisne od sekvenci DNK, već od okruženja. U čemu se ogleda ovaj proces? Geni sa kojima mi rađamo imaju otprilike 60% uticaja na to kakvi ćemo izaći kao ličnosti. 40% uticaja okoline. E sad, taj odnos nije linearan. Znači, to što mi imamo 60% ovakvih gena može da bude ozbiljno korigovano u kakvom se okruženju nalazimo. Znači, okruženje može da ili suzbije loše gene, ili da eksponira loše gene i obrnuto. Može da suzbije dobre gene i da nametne određenu psihopatologiju. Znači, geni nisu naša sudbina i ne moraju da budu naša sudbina. Svaka ličnost, svaka crta ličnosti, inteligencija, naš temperament, naš karakter se razvija kroz interakciju gena i okoline. Ljudska beba je rođena bez ikakve sposobnosti da samostalno živi. Naš nervni sistem završava razvoj, mozak, naša emocija, naša ponašanja završava razvoj kroz narednih 15 do 20 godina, kroz adolescenciju do ranog odraslog doba, da tek tada počinje punim svojim kapacitetom da bude aktivan. Da li to znači da mi biohemijskim putem možemo da uslovljamo i svoje ponašanje, svoj karakter? U suštini, pošten odgovor je ne. Ne možemo mi lekovima da lečimo karakter. Ono što možemo je da, pošto ovde nije samo u pitanju racionalni procesi karaktera, nego su u pitanju i racionalni procesi emocija, koji su kod poremećaja ličnosti karakterizovani time da ove osobe imaju vrlo slabo razvijene prosocijalne emocije. Znači, altruizam, empatija i tako dalje su vrlo slabo razvijeni. Zbog čega? Zbog ove borbe za psihološko preživljavanje. Oni se bore protiv fragmentacije, je li tako? Znači, ti emocionalni procesi su iracionalni, je li tako? Znači, lečenje njih, poremećaja ličnosti, može bude otežano ovim snažnim primarnim emocijama, je li tako? I tu lekovi mogu da pomognu, da malo stišaju situaciju, da bi se onda ušlo psihoterapijom i korigovale crte karaktera ili kognitivna obrada okoline i načina koji neko misli, načina koji se neko odnosi ili ponaša. Ali lekovi nisu primarni ovde, jel? Vaš tim istraživača sa Sent Luisa napravio revoluciju ovim istraživanjem genotipa. Koliko su danas vidljivi već rezultati? Pa, rezultati su vidljivi, recimo, u određenom smislu mi smo pokazali ovo što smo malo čas razgovarali, da je temperament osobe pretežno genetski uslovljen. Znači, geni, ono što nasleđujemo od naših roditelja, utiču na to kakve će nam biti crte temperamenta. I to ako pogledamo oko nas zbilja možemo i da vidimo. Najčešće vidimo da je neko povukao na babu ili na dedu ili na majku ili na oca strašljivost ili agresivnost i tako dalje. A da je karakter po našim genetskim studijama nije vezan direktno za gene, nego za regulatorne delove DNA, one delove koji ne kodiraju proteine, nego su tu da regulišu funkciju drugih gena. Drugim rečima, klasičan epigenetski mehanizam. Znači, karakter se razvija epigenetski kroz interakciju sa okolinom, a temperament je mnogo više nezavistan od tih. On nije potpuno nezavistan, ali je mnogo više nezavistan nego karakter od tih interakcija sa okolinom. I u tom pogledu, ako pogledate, mi smo radili istraživanja širom sveta, temperament se ne razlikuje mnogo među kulturama i u svetu. Pođete od Srbije do Japana, do Južne Afrike, do Južne Amerike, Severne Amerike, temperament ljudi je sličan. Neke male razlike postoje, recimo, našli smo da je u Japanu agresivnost manje izražena, ova individualna agresivnost manje izražena i da su oni više, da tako kažem, kooperativni. Znači, temperament je manje više stabilan na planeti, a karakter se mijenja. Od kulture do kulture, od subkulture do subkulture, što je, znači, još, ono što sam malo čas rekao je bio genetski dokaz da je karakter epigenetski mehanizam, klasičan proizvod interakcije gena i okoline, a ovo je jednostavno epidemiološki dokaz. Vi vidite da u Japanu, recimo, crta karaktera kooperativnost jednostavno više izražena nego u nekim drugim kulturama. Imate, recimo, situaciju da u zapadnim zemljama postoji dijagnoza narcistički poremećaj ličnosti. Svi smo čuli o narcizmu, je li tako? A narcistički poremećaj ličnosti nije klasifikovan kao poremećaj u Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji, zato što je Amerika ima svoju klasifikaciju i tu ga klasifikuje, a Svjetska zdravstvena organizacija kaže pa mi nemamo narcizmu u siromašnim zemljama. Nema dovoljno narcizma da bismo ga klasifikovali. Jeste, ima ga u Engleskoj i u Nemačkoj i tako dalje, ali ga nema u ogromnom delu ostatka sveta gde narcizam nije uopšte faktor. Čini mi se da sam negde pročitala da je kod Kineza bilo jedno istraživanje gde su ustanovili mereći moždanu aktivnost da oni imaju razvijen osjećaj za zajedništvo. Mnogo veći nego što je to ustanovljeno kod Evropljana. Kako da ne? To vam je taj, da kažem, biološki naš moral. Mi imamo biološki moral koji je urođen i koji odražava evolucione realnosti naših predaka. Život u grupi. Grupa je naše adaptivno rešenje. Mi smo, odnosno ogroman broj životinja je odlučio, pod navodnicima, da je grupa bolja nego biti individualan. A život u grupi, koliko god da ima prednost, ima svoju cenu. Čovjek mora da podredi svoj individualizam u određenoj meri životu u grupi. Taj aspekt naše moralnosti mi delimo sa svim životinjama koje žive u grupi. Reciprocitet, empatiju, je li tako? Altruizam, altruistička ponašanja. To su ponašanja koja delimo sa drugim životinjama. O čemu se radi? Zašto se kulturološki razlikuju, recimo, kako ste pomenuli, zemlje Orijenta i zemlje zapadnog sveta, zbog toga što je u zemljama Orijenta život u grupi kulturološki negovan, kultivisan. Biti dobar za grupu, doprinositi grupi je izraz ličnog uspeha, dok je u zemljama većeg individualizma to nije slučaj, jednostavno. Tamo se ne kultiviše takav jedan... Inače, to je naša urođena ljudska sposobnost. Kao što imamo sposobnost za govorni jezik, tako imamo sposobnost da imamo taj urođeni moral, je li tako? Pošto ste rekli da je biološki već uslovljeno da život u zajednici ima prednosti, odnosno na individualni način života, čemu vodi ta sve veća individualizacija zapadne kulture? Pa ja nisam nikad da je u pitanju individualizacija. Ja mislim da je u pitanju globalizacija. Individualizacija zapadne kulture nije nov fenomen. Ja mislim da je on, što se kaže, na nekom izlaznom, u izlaznoj putanji. Globalizacija briše individualizaciju, bar te vrste. Ali 60. 70. 80. prošlog veka godine su bile godine individualizma. I tu je, ja mislim, i nastao, je li tako, taj fenomen zapravo gubitka tog, da kažem, biološkog, intuitivnog morala da što je dobro za grupu, dobro je i za mene. Nego je deformisan u tom smislu, važno je da bude dobro za mene, a grupi kako bude. Posebno je to moguće u bogatim zemljama gde se takve vrste ekstremnog individualizma i ne primećuju odmah jer direktno nemaju reperkusije na ostale članove. Jer oni na neki način ipak su okej, je li tako? Tako da taj ekstremni individualizam nema direktnu reperkusiju i grupa se protiv njega ne organizuje i ne buni. Da li će ostaviti posledice po ljudsku zajednicu to što i u zapadnoj kulturi empatija sve ređa i što se ne smatra nekim poželjnim obrazcem moralnosti, osim kao proklamovana vrednost, ali ne i kao učešće u svakodnevnom životu? Ja mislim da je tu problem više u tome što se sada, mi se sve više organizujemo u virtualnom svetu, a sve smo manje organizovani u realnom svetu. Toliko ima fotografija, recimo, gde vi vidite da ljudi govore na svoje telefone, što ne znači samo da govore, možda i imaju poslovni sastanak i tako dalje, organizovani svako u nekom svom svetu, a niko ne gleda i nema interakcije jedan sa drugim. Znači, ne mislim da je u pitanju problem da se gubi empatija zbog toga što zapadni svet insistira na gubitku ili podržava gubitak empatije. Ja mislim da nam digitalno doba, i to je jedan od osnovnih problema, da nam donosi oblike komunikacije koji ne uzimaju empatiju u obzir prilikom komunikacije. I ako samo razmislite o svrsi i poreklu emotikona i onih emojis, lica koja u stvari ilustruju emociju, ona se dodaju jednoj bezemocionalnoj komunikaciji da bi je emocionalno osnažili. Tako da je to neki posredan put da se unese emocionalnost u inače neemocionalnu komunikaciju. Danas se gotovo svi aspekti identiteta, selfa, bliskosti, intimnosti ili zajednice doživljavaju na nov način. Generacija Z ubrzano prima informacije, ali isto tako za 8 sekundi gubi zanimanje za njih. Da li je to razlog sve češće pojave u svetu masovnih ubistava i brutalnih pojedinačnih ubistava koji čine na izgled mirni ljudi? Ovo digitalno društvo koje je sada liberalizovalo životne stilove se fokusira na agresivnost da je potpuno suzbije, jer bi u slučaju kada je sve drugo dozvoljeno još dozvoliti agresivnost, došlo jednostavno do haosa. Tako da je to jedan trend koji je veoma zanimljiv. Tako da je liberalizacija, a uzgled budi rečeno, liberalizacija društva isto tako dovodi do povećane prevalencije poremećaja ličnosti. Jeste li imali poremećaja ličnosti 1905. 10. kad je Freud radio, niko nije pominjao poremećaja ličnosti. Nisu znali za tu kategoriju. A možda zbog toga što nisu znali i nisu je kategorizovali. Ne, oni bi znali za njih da su im bili problem. Nego su u poremećaju ličnosti bili rešeni društveno. Vi ste imali presetovane kalupe prihvatljivog življenja. Možeš da budeš ovo, ovo, ovo ili ovo. Ako si drugačiji, imaš problem. Znači krivica, problem zbog toga što se ne uklapam i anksioznost. A za poremećaj ličnosti je idealna situacija kad im neko kaže šta da rade. Kad je došlo do liberalizacije, konačno su se neuroze, nastale su. Nema krivice više, nema stida, ničeg se ne stidim. Je li tako? Sve mogu da budem. Ali je i oslobodilo kreativnost ljudi. Ali oni koji su vulnerabilni sa tom graničnom organizacijom, odjedan put su našli u situaciji da ne znaju šta će. Šta da radim? Ne kako. Šta da radim? Šta da izaberem od svega ovog što je ispred mene? I kao takvi, zbog toga imamo veću prevalencu poremećaja. Ovo je doba poremećaja ličnosti. Doskoro smo mislili da je žigosanje pojedinaca, takozvana psihijatrizacija društva, najgori vid zloupotrebe psihijatrije. Međutim, danas smo svedoci da i fundamentalna nauka može dalekosežno da dovede do još veće zloupotrebe. Biološka selekcija je postala produžena ruka evolucije i danas se bavi socijalnim inženjeringom. Pa psihijatrija i psihologija, by the way, u tom smislu je u vrlo paradoksalnoj situaciji. Od nje se traži da definiše šta je normalno, da prvi se pozivaju psiholozi i psihijatri kad se nešto desi da kažu da li je to normalno, da li nije, koji su uzroci i tako dalje, a joj se oduzima moć upravo zbog straha od zloupotrebe. Mi smo došli sad u situaciju da se devojčica padne na ispitu, depresivna, ode, daju je Prozac da pije. Ostavi me dečko, evo ti Paxil ili Seroquel ili neki drugi lek. Znači, lečimo normalne životne faze i situacije koje bi trebalo čovjek, jer one pomažu nama da odrastemo, da sazremo, je li tako? Ako prođemo kroz neku krizu, sve što nas ne slomi učinit će nas jačim, je li tako? Znači, mi sada imamo taj fenomen medikalizacije, da ne kažem psihijatrizacije života. Znači, tu je sad, a da ne govorimo o socijalnom inženjeringu, gde se psihijatrija već od malih nogu decu klasifikuje. Ako su malkice nestašna, što smo u naše vreme, da ne budem preterano nostalgičan ili da se vajkam za neko naše vreme, ali je klasičan učiteljicin report ovoj majci bio, nestašno vam je dete, malo mu recite da se smiri i tako dalje. Sada je to attention deficit poremećaj i leči se. Dete koje je malkice uplašeno i strašljivo, depresija, anksioznost. Znači, već od malih nogu se stigmatizuju, etiketiraju, da im se neka korekcija, ne mora lekom, može i psihoterapijom, i ta deca su već stigmatizovana. Znači, šta društvo radi? Traži samo decu koja su visoka u takozvanoj crti temperamenta, zavisnost od nagrade. Ona deca kojom lako možemo da uslovimo. Pokažemo šargarepicu, oni idu. Ako ne slušaju, šargarepa štap. Čuli ste verovatno za tu metaforu sistema nagrade i kazne, da su to deca koja se bolje uslovljavaju nego neka druga deca, da budu poslušni građani društva. Pa to je nekako u diskrepanciji. S jedne strane se pruža sloboda, s druge strane se normiraju vrednosti u najsitnijim zahtevima. Apsolutno. Ja mislim da je tu trend. Trend koji, po mom mišljenju, ovo je isto samo jedino moje mišljenje, trend je da se ide ka potpunoj socijalizaciji ličnosti. Da ćemo izgubiti naše animalne korene, posebno agresiju, i da ćemo da inkorporiramo trendove iz globalnog društva kao svoje lične potrebe. Recimo green pokret, eko pokret, politička korektnost, hate speech, rasizam i tako dalje, su, recimo u mom ličnom slučaju, moja ćerka koja je 25 godina je ponosna i srećna kada deluje u skladu sa tim introjektovanim normama društva. I u tom trenutku vi ćete imati samo regulaciju. Društvo neće imati više potrebe da pravi norme, jer ćemo mi sami sebe da normiramo inkorporirajući potrebe koje... Drugim rečima, i naše potrebe i njihovo zadovoljenje će biti definisano van uskog kruga naše ličnosti. Međutim, psihijatrija je danas zarobljena i juridičkim pitanjima. Ljudska prava, koje su svakim danom sve brojnija, postala su moralni zakon savremenog sveta, rekli bismo i vid običajnog prava, koji se bavi onim temama koji su nekada bile isključivo rezervisane za medicinu. To što ste sada rekli je ekstremno bitan moment na koji svaki ozbiljan psihijatar mora da obraća jako mnogo pažnje da ne bi postao ispružena ruka društva, da ne bi postao deo ruka društva koja će da zapravo pod firmom medicinsko-psihijatrijskih razloga zapravo ili stigmatizuje ili oslobodi stigme određena ponašanja. To je vrlo, vrlo bitan moment. I to je od uvek bio, od samog rođenja ovih nauka, to je bio sklizak teren, samo iz nekog razloga. Ranije te vrste, da kažem, dodirnih tačaka nisu bile toliko učestale. Sada je praktično, uzmite samo to da smo došli u situaciju da se postavlja pitanje da li je pacijent taj koji treba da plati lekaru za uslugu ili lekar pacijentu zbog toga što mu dozvoljava da uči iz njegove psihopatologije. Postmoderna nauka ima tendenciju ka eklekticizmu i široko prihvaćenom stavu mnogih životnih modela. Kako se stručnjak nosi sa relativizacijom zdravog u odnosu na bolesno ili poremećeno? Mi ne smemo da sledimo zahteve društva. Ili ne samo slepo da sledimo zahteve društva. Pacijent od nas očekuje ekspertnu pomoć. Znači, mi moramo da im prilazimo kao stručnjaci. Ne možemo da eliminišemo znanje iz jednačine. Kad bismo eliminisali znanje, mi bismo jednostavno bili dva ljudska bića koja komuniciraju. A taj odnos terapeut, pacijent, on ne mora da bude, kao što je u Freudovo vreme bilo gde je terapeut bio, jel tako, nosilac autoriteta, znanja i tako dalje, a pacijent nemoćno ležao na nekakvom kauču pored. Ne mora da bude pacijent u podređenom položaju, ali ipak mora da računa na našu ekspertnost i da znamo šta radimo, odnosno da mi vodimo taj proces, jel tako. I naša dužnost je da mu pristupamo kao stručnjaci, a ne kao eksponirane ruke društva.